smo odlučili da bi trebali, i prvi nam je u stvari veliki takav tjedan, jer smo skužili da nam studenti koji dolaze, znači brucoši se, budući da je ovo veliki fakultet, da se gube. Znači, cilj orijentacijskog tjedna nije predstaviti odsjeke iz studijske grupe, jer to je ono što će oni kroz studij vrlo brzo usvojiti. Nama je ideja predstaviti službe, urede, centre, centre za strane jezike, recimo, i sve ono, i recimo katedru za tjelesni, što je kao nastava, ali ipak nije vezano isključivo uz struku. Ove godine smo, znači, organizirali i prvi put kao mali orijentacijski tjedan za studente s invaliditetom, gdje će se u jedan dan predstaviti i ured za studente s invaliditetom sveučilišta, naš ured za studente s invaliditetom, gdje će jedan student, naš stari student s invaliditetom koji će govoriti svoje iskustva, i napravit će se šetnja po fakultetu i po knjižnici za studente s invaliditetom, tako da se baš ono što je njima važno, znači liftovi, WC, rampe, da se njima to pokaže, jer inače drugim studentima to i nije toliko važno. Osim brošure koja je tiskana i koju svaki student koji dođe na predstavljanje referata će dobiti brošuru, svi tekstovi i još malo više se nalaze na internetu. Mi nećemo sad za sve one koji nisu bili tu, nećemo sad ponovo da organizirati, ali ćemo svakako organizirati za studente diplomskog studija koji su prvi put ovdje, pa će onda kolege koji niste možda bili ovdje, možda moći će se i oni pridružiti tome.